Vam za 5 mjeseci ističe mandat. Hoćete li se ponovo kandidirati? Pa u principu nije da se ja kandidiram, ali drugi ocjenjuju ono što radim. I tako je bilo uvijek do sada. Ovo mi nije prvi mandat, kao što znate. I ono što drugi ocjene, da li sam dobro radio svoj posao, u ovom trenutku, naravno, važno je i to da smo uveli euro prošle godine. To je bio najveći dio mog posla u ovome mandatu. A sada praktički je velik dio tog posla se preselio na moje sudjelovanje u radu Upravljačkog odbora Europske središnje banke, gdje sam punopravni član od početka prošle godine i to me zaokuplja, a drugima ostavljam da procijene kako radim svoj posao i kako sam ga radio. A osjećate li zamor funkcijom, već ste 12 godina guverner? Da, 11,5. Pa ne, ja bih rekao da je sad, upravo zbog toga što smo ušli u eurozonu, posao se i promijenio, jer iz toga da sam ja guverner koji vodi Savjet Hrvatske narodne banke, kako se zove tijelo koje upravlja monetarnom politikom u Hrvatskoj, postao jedan od članova Upravljačkog vijeća Europske središnje banke koje donosi odluke o monetarnoj politici i druge najvažnije valute na svijetu. Prema tome, to je u svom slučaju vrlo izazovno, zanimljivo i uživam u tome.